Želim prenijeti važnu poruku građanima Republike Hrvatske koji su dali svoje potpise za ove dvije inicijative. Bez obzira što referendum još nije održan, ova inicijativa posredno je već polučila uspjeh kada je završeno s prikupljanjem potpisa. Naime, mnogo strože i s epidemiološkog stajališta još besmislenije mjere koje su se najavljivale s 4.1. nakon prikupljenih potpisa ipak nisu stupile na snagu. I to već vidimo kao prvu pobjedu ovih potpisa koje smo uspjeli prikupiti. Bez obzira hoće li se, odnosno kada će se referendum održati, nama je najvažnije ono što je u interesu hrvatskih građana. A u interesu hrvatskih građana da se ukinu diskriminatorne, nelogične i protuepidemiološke COVID potvrde. U tom smislu želim se osvrnuti na aktualnu situaciju. Trenutno smo svjedoci toga da u Hrvatskoj imamo veliki broj zaraženih. Zbog činjenice da su još uvijek na snazi COVID potvrde, premda je dokazano da i cijepljeni prenose virus i premda one ne opravdavaju svoju epidemiološku svrhu, građani trenutno koji ne mogu ostvariti svoja osnovna ljudska prava i pristup institucijama bez COVID potvrda, hrle u ordinacije da bi se i službeno testirali, troše veliku količinu novaca na kućne testove kojim često ne iz prvog nego iz drugog ili trećeg puta pokazuju da su pozitivni.